Voda koja teče površinom kopna naziva se tekućica. Često se koristi i naziv vodotok. Prema količini vode tekućice se dijele na potoke i rijeke. Potoci su manje tekućice, a rijeke veće. Za vodu tekućicu kaže se da je kopnena voda. Manje tekućice ulijevaju se u veće, a one pak u jezera ili more. Svaka tekućica ima svoj izvor i ušće. Izvor je mjesto na kojemu rijeka izvire iz zemlje. Ušće je mjesto gdje ona utječe u drugu rijeku, jezero ili more. Svaka rijeka ima svoje obale, lijevu obalu i desnu obalu. Količina vode u tekućicama ovisi o količini padalina, kiši, snijegu koje padaju na mjestima kojima prolazi tekućica. Ako dugo nema padalina, tekućice mogu i presušiti. Tada je njihovo korito suho. Korito ili žlijeb je udubljenje na površini zemlje kojim teče tekućica. Izvori rijeka mogu biti različiti. Neke rijeke istječu iz jezera, druge izviru iz stijene, čineći vodopad, treće istječu iz zemlje kao potočić s više ili manje vode. Posebna vrsta tekućica koje dijelom teku površinom zemlje, a dijelom pod zemljom, zovu se ponornice. Ponornice su česte u primorskom zavičaju.